mogu li vatrogasci očekivati nekakvu novu opremu u neko skorije vrijeme i ako da, što to će? Meni je ovo doista prvi glas, evo. Znači, razgovarao sam sa zapovjednikom javne vatrogasne postrojbe i ništa slično mi dapače nije mogao potvrditi da fale bilo kakve kacige u vatrogasnoj postrojbi. Tako da doista ne znam otkuda ta informacija, da li je ona točna. I evo, provjerit ću sa zapovjednikom šta se tu dešava. Jer sam bio prošli tjedan u vatrogasnoj postrojbi u Savskoj, ne samo sa vatrogasnom postrojbom, nego sa cijelom vatrogasnom zajednicom, sa 9 dnevima. Pričao sa svim članovima upravnog vijeća javne vatrogasne postrojbe i nitko nije rekao u nijednom trenutku, a bio sam s njima nekoliko sati nakon službenog protokola, i nijednom trenutku niko nije rekao da im fali bilo kakva oprema. Dapače, odvodili smo oko 9 milijuna kuna za novu opremu, a napravili smo nova zapošljavanja, znači odvojili novac u proračunu za nova zapošljavanja u javnoj vatrogasnoj postrojbi kako bi se pojačali kapaciteti vatrogasaca. I sam zapovjednik postrojbe je upravo na tom predstavljanju knjige od prošlog utorak rekao da je riječ o najvećem, ajmo reći, povećanju broja vatrogasaca u gradu Zagrebu u nazad nekoliko desetljeća. Znači, doista ulažemo kao grad sve što možemo i više od toga u javnu vatrogasnu postrojbu i vatrogasnu zajednicu, jer je ključno da jedna od najbitnijih službi u gradu dobro funkcionira. Ja mislim da su oni fakat dobra služba, da je riječ o iznimno vrijednim, marljivim ljudima, hrabrim ljudima, da ih građani cijene, ja ih cijenim, ja mislim da može biti ponosni na svoje vatrogasce, to sam i rekao prilikom predstavljanja knjige, zato sam i osobno tamo došao, i to ne samo na protokol u 45 minuta, nego sam se onda još 2 sata s njima razgovarao, brojnim DVD-ima iz različitih dijelova grada i kažem, članovima upravnog vijeća i naravno sa zapovjednikom, vatrogasne postrojbe, on mi je doista prvi glas.